ovome što ste mi rekli, ali to mi je potpuno jasno. Potpuno mi je jasno zašto postoji povjerenik. Međutim, činjenica je da ste vi rekli da je gospodin Dubrovac bio vrlo duboko u Hrvatskom pčelinjem savezu, da je bio godinama povjerenik za pašni red, onda pretpostavljam da i on nešto zna o tome kao i vi. I ja sam samo postavio pitanje i odmah ne želim više uopće uzimati ljudima vrijeme na tu činjenicu da vi tvrdite da s njim nešto vama nije jasno što je, a on pak tvrdi da nema povjerenja u vas i način na koji se radi i da on ne vjeruje povjereniku kojem se mora obratiti, valjda ima to nekakvo iskustvo, i tvrdi da u nekom trenutku on ne može 30 mjeseci za neke stvari, 30 dana ranije se javiti i dobiti red, nego da je to ponekad potrebno napraviti puno u kraćem roku i dobiti. Evo, ali ja ne želim dalje, samo govorim da između vas je nešto što je očito nekakav veliki sukob, a ovo mi je jasno da je pitanje bolesti i to sve, to mi je jasno, nego čini mi se da odnosi među vama nisu u redu, da. Zastupnice Vukovac, izvolite. Zahvaljujem predsjednice. Dakle, evo odgovor na direktno pitanje. Jutarnji list je 18.3. prenio, dakle, gospođa Rozita Vuković, novinarka, iznijela jako veliki broj zanimljivih podataka, dakle svim javnosti apsolutno dostupnih. Spominje se gospodin Saša Petrić kao organizator subvencijske prevare. Pročitajte i vi članak pa ćete znati o čemu su saborski zastupnici govorili na plenarnoj sjednici, a ja bih samo molila predsjednicu jedno pitanje iz ove rasprave. Nameće se, dakle, mi sa ovim pravilnikom, odnosno sa ovim zakonom planiramo vlasnicima pčela određivati smiju li oni ili ne smiju na svojim vlastitim parcelama držati pčele. To se zaista sukobi sa Zakonom o vlasništvu i drugim stvarnim pravima, pa ako može još samo jedno malo pojašnjenje na tu temu od državnog tajnika gospodina Tugomira Majdak. Zahvaljujem. Hvala vam, zastupnice Vukovac. Hoće li ravnatelj Barač odgovoriti na to pitanje? To ne možemo odgovoriti. Ili državni tajnik? Svi zajedno da to nije navedeno, nikakva ograničenja, znači nisu ovim zakonom nametnuta našim poljoprivrednicima, odnosno vlasnicima zemljišta ili posjednicima zemljišta. Ravnatelj Barač. Vrlo kratko, hvala lijepo predsjednice. Dakle, kad govorimo o razmještaju pčelinjaka u prostoru, onda ne govorimo o uzurpiranju prava nekog da drži na privatnoj parceli pčele, govorimo o ovim segmentima i aspektima o kojima je kolega Petrić govorio, dakle vodeći računa o što je moguće više suzbijanju, dakle sprječavanju međusobnog dodira pčela iz različitih pčelinjaka, prije svega sa aspekta suzbijanja bolesti, onemogućavanja širenja potencijalnih bolesti, spomenuo je američku gnjiloću, poznato je da određeni pčelari tretiraju protiv varoze, neki ne tretiraju i tako dalje. Dakle, sve su to aspekti kad govorimo o pravilniku o smještaju pčela o kojima se vodi računa, dakle ne znamo, dakle se iščitava da se onemogućava pravo korištenja privatnog posjeda za smještaj pčelinjaka. Hvala vam lijepo na odgovoru. Zaključujem raspravu.